Vidite ovo. Ne daj Bože da to provjerite na sebi, ali ako ste uporni, provjerite. Zgriješite večeras. Padnite u neki grijeh. Prva posljedica bit će odvajanje od crkve. Odmah odvajanje od crkve. Jesi li se navikao na molitvu? Čitaš li ujutru i uveče molitve? Pođi na taj festival. Izdrmaj se malo. Izigraj se malo. Uđi u taj šamanski ples sa tim leševima. I vrati se na molitvu. Nema molitve, braće i sestre. Ne može molitva. Nagledaj se tih pozorišnih predstava. To ako je nekad bilo zdravoga pozorišta, to je davno otišlo. Ovo je danas, gledali smo jednog od predstavnika, bješe u njemu, braće i sestre, nekakva sila koju odmah možemo prepisati onoj drugoj sili. Bješe u njemu nekakvo veliko nadahnuće. Ne vidje smo ga kako izgleda na sceni. Ali vidjeli smo kako zbori, kako govori reporter, znate, bješe nadahnut, sijeva mu neka svjetlost iz očiju, a nije zdrava.